Ono kad krenemo sa nekom romantičnom muzikom, kao da ćemo danas pričati o Baliju, Maldivima, prelijep je sunčan dan, lažem, jako je tmurno, jako je tmurno. Dobar dan i dobrodošli u novi video, moje ime je Tanja, za sve one koji su novi ovdje. Pretplatite se, to vas ništa ne košta za sljedeće nove videe. Slobodno stisnite like ili dislike kojeg zadovoljava da da dislike. Dobrodošli u novi video, Njemačka. Welcome to Germany! Guten Tag, meine liebe Dame und Herren! Willkommen, willkommen! Što ću pričat? Ni sama ne znam. Ali, kao i uvijek opušteno, samalo. Znate onu pjesmu? Moj si favorit, to i to i to, tebi sve se oprašta. Uspori tempo, terene, dene, te z ljubav, ritam pomjeraš, ne niri sistem pomjeraš. Sve sam pobrkala. Dosta me pitate, jednom sam snimila video o Njemačkoj prije 2 godine, jedan prije možda godinu dana, bože moj, što mi uvijek spopadne trema kad upalim ovu kameru. I danas ćemo pričati o Njemačkoj. Čak sam, zamislite, nešto malo i kao zapisala da se podsjetim što bi mogla govoriti. E ovako, ja ovdje živim, ajmo reći, nepunih 6 godina. Došla sam prije 7, pa sam pošla na nekih nepunih godinu dana, uglavnom. Ajmo mi krenuti prije 7 godina kad sam došla, točnije u Düsseldorf. Mnogi govore Düsseldorf, ali ja nisam iz Bosne, ja sam iz Dubrovnika, pa govorim Düsseldorf kako se izgovara. Znači, jedan mali dio zove se Neuss prije 7 godina. I to je bio moj, ajmo reći, prvi susret s Njemačkom. Jednom sam bila pokojnom tati u Berlinu. Ali tad prvi put, ajmo reći, kad sam došla sa mojim tad dečkom, danas mi je muž, sam rekla, ajme, kako je ovdje sve slatko, kako je divno. Ja samo sjećam da sam uhvatio za glavu. Danas znam da je promislio, joj Bože, samo da bude htjela ostati. Ja sam inače iz Dubrovnika, grada gdje usred zime je doslovno ljeto, vječito sunce, ispijane kavice, moliš se da dobiš posao, a onda se moliš da ga nikad ne radiš. Iz tog mjesta potičem ja, točnije Dubrovnika. Uglavnom, meni je sve tako bilo slatko, te male kućice, to ja mu reći, imaš jedan dio sela u Neussu i imaš i centar grada, mi smo bili u tom dijelu sela. Sve mi je bilo slatko i prošlo je nekih možda 2 tjedna, 3 tjedna, snijeg je bio doslovno poviše koljena, to je bio najveći snijeg koji je napadao prije 7 godina u ovom prijedijelu Njemačke. Neko možda 2 ili 3 tjedna, sad vas ne lažem, ja sam rekla, šta ja radim ovdje, moj život smisla nema, ne znam njemački jezik, totalna sam strankinja, ja ne vidim svoj život ovdje, jeli. U međuvremenu, ja sam još ostala, jeli, pomagala sam njegovim roditeljima, neću ići toliku privatnost što su njegovi roditelji radili i u čemu sam pomagala. I tako je vrijeme prolazilo, ja sam ostala trudna i ja sam odlučila da se vratim. Gdje? U Dubrovnik. Dole sam bila čitavu svoju trudnoću kad sam ostala trudna i nakon što sam rodila, moj muž, pošto je on ovdje doslovno od svoje 3. godine, on je tad rekao, Tanja, ovo nema smisla, ja jednostavno ne mogu funkcionirati u smislu ovakav život kroz čitavu godinu, da ne radiš ništa, radiš nešto, ali mizerno, ja bi se volio vratiti, pa evo ti odluči. Na to sam ja rekla isto da bi ja volila poći s njime, iz razloga što želim imati bolji život prvenstveno radi svoga sina, jeli, da mu osiguramo neku egzistenciju, da izraste u nekim boljim okolnostima. Ja uvijek rečem u Dubrovniku mogu živjeti oni koji su rođeni sa zlatnim jajetom. Ja sam iz obitelji radničke klase, tako da evo, hvala dragom Bogu što me pogledao, pa sam imala tu priliku poći sa mojim mužem u Njemačku. E sad ću vam reći, ako vi mislite da je svaki početak lak, varate se. Iako je on ovdje živio dugo godina, doslovno od svoje 3,5 godine, jeli, ili 3., nebitno, tako nešto. Nije bilo sve jedno. Samo ću vam reći da svaki uspješni čovjek je jedno bio početnik. To ne zaboravite nikad. Vi danas vidite mene kako ovdje sjedim, lijepo isfenirana, inače sam se sama tenirala. Našminkao, ne govorite šta ova blebleče, šta ova u životu radi, ali ne vidite
što je taj netko trebao proći da dođe do tog, jel da ovdje sad sjedi i zeza se, jer meni je YouTube sklop mog hobija, a i davanje nekih životnih savjeta, pozitivne energije, pjevanja i svega i svačega što vidite na mom YouTube kanalu, jel? Mi smo ovdje došli. Prvo smo došli i bili u neki mali stančić, moj muž je dobio posao, ja apsolutno neću govoriti s čim se on bavi, šta on radi, kakvo mu je radno vrijeme, to je njegov privatni život i jednostavno ja davam neki dio svog života ovdje sama, tako da neću davati dio života od mog muža. No međutim, ja ću vam reći, mi smo bili u jednom malom stančiću i onda smo, kad je moj muž počeo raditi, prešli u jedan veći stan. U tom stanu, taj veći stan s jednom sobom, ovdje su vam mjesečni najam u tom stanu bili, pošto smo mi u centru Düsseldorfa, kreće se od 1200 eura pa nadalje. Znači, stvarno je skupo. Normalno da svi koji dođu iz Hrvatske ili Srbije, to će im, ajmo reći, teže pasti ako ćete živjeti u centru grada. To govorim, normalno da čim ste van centra grada, da su vam smještaj, stanovi ili što već u najmu jeftiniji nego u centru grada. Mi smo bili u centru grada zato što je njemu odmah tu i posao, jeli? To je naravno u početku bilo teško jer tek si počeo raditi i ono, trebaš se malo stisnuti, jeli? Ja nikad neću zaboraviti, kad smo krenuli tu, moj sin je imao 3 mjeseca, ja sam osoba, ne mora, mislim, ja svakom djelujem da sam ovakva onakva, ali to je vaša stvar. Ja sam osoba koja nije tip ženske da će tražiti od muža daj mi 20 eura za uloške. Ja se sjećam ko danas da sam sjedala u toj kuhinici, bila ovako kao barska stolica, ja sam rekla mom mužu ja hoću da idem čistiti. On je rekao nema potrebe, stvarno ne treba. Ja sam rekla ne, ja hoću da nešto zaradim, ono, neću da tebe pitam za uloške, neću tebe da pita za neku kremicu jer to volim, hoću da idem čistiti. Mene nije to sramota, sramota je ništa ne raditi, nego čistiti i zaraditi svojim rukama. Sjećam se ko danas, moj sin, da, kao što sam rekla, ponavljaću se sigurno, je imao 3 mjeseca, bio je u jajetu i ja sam njega skoro svaki dan nosila u tom jaju i čistila stanove i bila u baušteli gdje je prašina, jednostavno. Sjećam se ko danas kad sam plakala čisteći te stanove i rekla sam, mama će učiniti sve da imaš bolje uvjete u životu kao i tvoj tata i mama će kasnije uspjeti, neće cijeli život biti u ovome. Ja sam intenzivno prve 3 godine baš rentala stanove ovdje po Njemačkoj. Mene to apsolutno nije sramota i svaki Nijemac ili Nijemac koji je gazda, pretežno ove što ja znam su milijunaši, će vam više cijeniti da ribate stanove, WC školjke, nego da ne radite ništa, a glumite neku jeftinu Kim Kardashian. Welcome to Germany! Da, znači ja sam dosta dugo i čistila i ribala dok nismo došli do jednog stadija gdje to uopće više nije bilo potrebno. Nebitno je s čim se ja danas bavim, ja imam dosta privatnog posla sa strane, imam i kućnog i svog privatnog, ali vam hoću reći da početak nijedan nije lak osim ako niste rođeni na zlatnu, da ne rečem što, je li tako? Tako da ja ću sad prijeći na izlaske ovdje u Njemačkoj, kad dođu mnogi misle ajme idem se opijat, izlazit ću, ne znam nija što, odmah da vam rečem, izlasci u Njemačkoj su jako skupi, sad mislim na ove high end, kao za šminku, ono, jeftini proizvodi i skupi proizvodi, smatram za ove veće klubove, R&B, hip hop, elektromuzika i sve, ne znam, tipa sad ću lupnuti, 3 votke su vam ono doslovno skoro 100 eura, tako da noćni izlasci su ovdje uistinu skupi, to vam mogu reći. Sva sreća, ja sam u životu prošla toliko klubova, izživjela se u svom životu da ja ne moram stalno izlaziti, a i da hoću sad izlaziti, sad sam u mogućnosti da mogu izlaziti svaki vikend ako hoću, ali nije mi to prioritet života, meni je najveći prioritet života biti s obitelji i gledat filmove i crtiće i to mi je ono kraj svijeta uz picu i Coca-Colu light. Znači, izlasti su vam ovdje jako skupi, to vam trebam reći, a naravno imate vi i gajba koje su jeftinije i ono gdje ćete vidjeti svakovrsnih ljudi i ne znam čega, jelim. Ovdje sam napisala neke stvari tako da se podsjetim o čemu ću pričati.
Da, sad ću vam reći što se tiče posla. U Hrvatskoj ja apsolutno svakako snima svoj video govor iz svog vlastitog iskustva, tako i ja. Ja sam inače po struci slastičarka, u Dubrovniku sam radila kao slastičar, doslovno po čitave dane. Preko 2 godine sam radila u jednoj pekari, doslovno od ponoć do 5 popodne, bez iti jednog slobodnog dana za plaću ni 300 eura. Ni 300 eura u Dubrovniku. Sramota. Mene mnogi ljudi pitaju zašto si pošla iz Dubrovnika, pa to je najljepši grad na svijetu. Pa evo, vidite, radite za 300 eura, doslovno 20 sati, bez jednog slobodnog dana. A kad dođete u Njemačku, svi mi izabiremo što ćemo raditi, ali pretežno većina gdje rade, ovdje su vam vikendi slobodni. Zamislite, vi imate slobodan dan. Hello! Čak nedjeljom ovdje nikad ne rade tržni centri. Ništa vam ovdje nedjeljom ne radi doslovno, tako da većina ih je slobodna, a pretežno ljudi, na primjer, koji rade u Sephorama, u Zari, u H&M-u, ne znam čemu, ne rade doslovno. A ba da, nedjeljom, ali doslovno neki ne rade ni subotom. Tako da može se reći da Njemačku imate ili jedan ili dva slobodna. Pretežno su ovdje uvijek neki praznici, ne znam nija šta je ovo ovuda, 5. mjesec, pa sad 10. mjesec, uvijek imate slobodan dan u tjednu. Tako da, ono, kad čujem u Hrvatskoj da reču nemojte ići gore, gore će vam otrat kožu, gore su roboti, ono, prepadate ljude, šta je vama? Jeste li vi dobri? Jeste li normalni? Znači, nije istina da ovdje vam oteru kožu i da živite kao roboti. Zavisi što ćete izabrati u životu, a kažem, svaki uspješan čovjek je jednom bio početnik, jeli? Tako da, u početku je meni bilo teško, bilo mi je pretežno teško jer nisam znala njemački jezik i zato što sam radila nešto što normalno nisam ni zamišljala u životu da ću čistiti, ali mi ispunjavalo jer me niko nije nadgledao i nekako imala sam svoj zarađen novac i mogla sam raditi što sam htjela. E pa sad ću reći o nekim balkanskim ljudima, nije većina takva, čast iznimkama, pretežno koji žive Balkanci u Njemačkoj kao odu u svoj rodni kraj, govore ajme meni nije gore lako, nemaš gore vremena popiti kavu, nemaš gore kad proživit život ko čovjek, samo radiš od danas do sutra, nije lako, a ispred kuće mu parkiran Porsche, Lamborghini, ne znam nija što, ali nije gore lako, nije lako. Većina Balkanaca ode u Hrvatsku da se prezentira u nekom svijetlu u kakvom uopće nisu u Njemačkoj, ne znam, kupuju neku markiranu robu da se dole pokažu, a ovdje jeda pojedu paštetu. Međutim, ti Balkanci kad se vrate u Njemačku, totalno su pošvabljeni, ali to ti dole na Balkanu ne vide. Onda su ovdje a, šn, šn, jagna, ovdje je tako lijepo, Njemačka je meni sve dala u životu, ne, ma nisam ja kao Auslender, ja sam se prilagodila ko svi ovi ovdje Njemci, ma ne, Balkan, ma Bože sačuvaj, nikad u životu, ma Njemačka je divna, pa onda opet ode na Balkan tamo odakle dolazi, jeli, ma grozno u ono Njemačkoj, strašno, strašno robotski život. Svašta, nikad vam udovoljit, nikad vam udovoljit, nije istina. Sve zavisi gdje živite, za koji ste se posao izborili. Ja mogu reći da je moj život danas u Njemačkoj odličan. Istina je da je pretežno u ovo sa vrijeme, u jesensko dolazi zima, pretežno oblačno, tmurno i kiša, ali vi sebi možete, jeli, napraviti sunce. Da. Tako je, naravno imate mogućnosti da ovdje i mijenjate i oblikujete život kako god vama paše. Ima ljudi ono, koji će reći moj život nema smisla, neće ništa raditi, živit će od socijale. Ima ljudi koji će se truditi imati neke ciljeve u životu i iz dana u dan raditi to postizati. Tako da sve je na vama i sve je od osobe do osobe. Da, samo da vidiš što sam još tu zapisala. E sad, da, što se tiče godišnjih odmora, ja uvijek sad ću pričati Dubrovnik Njemačka, pošto sam iz Dubrovnika. Znači, ja u Dubrovniku nikad nisam, to vam sam mogu reći, počela sam raditi od svoje 13. godine, pa praktički od 15. godine ja ljeto nikad nisam doživljavala u Dubrovniku, iz tog smisla, zato što radite po cijeli dan i popodne, kad imate to malo vremena, radije odete doma oddrijemati nego da stojite, da se pržite na suncu. Njemačka definitivno, zavisi naravno koliko radite, a sad pričam o meni,
govorili o mom mužu, stvarno, Bogu hvala, ima jedan super posao, usto i ja skupa s njime. Došli smo do te baze da svako ljeto odemo u Dubrovnik na 6 tjedana. Vrlo dobro znate koliko je skup Dubrovnik. Eto, ta Njemačka što ne valja, pa eto, ne možete si priuštiti, nije istina. Mi odemo sad po 6 tjedana u Dubrovnik, stvarno uživamo na totalnom maksimumu. Ljudi dole govore, a pa boli tebe briga, pogledaj, svako ljeto samo tu ležiš, sunčaš se, piješ koktele, jedeš ne znam šta. A dok ti ljudi ne vide zapravo da ti u komadu radiš, ajmo reći, praktički 10 mjeseci da bi uživo to ljeto. Definitivno da možeš ovdje zaraditi i doživjeti puno godišnjih odmora za koje nisi mogao ni zamišljati dok si bio u malom gradu i ako si iz radničke klase, jeli? Ja nisam cura koja je rođena u zlatnom jaju. Ja sam presretna za cure koje su rođene u zlatnom jaju i koje nisu trebale dignuti ništa teže od kašike. Na tome svaka čast i predivno je kad mogu ostati živjeti u svom kraju bez da razmišljaju o boljoj životnoj egzistenciji. Ja sam trebala razmišljati o boljoj životnoj egzistenciji i danas sam ponosna na to gdje sam i gdje upravo, jeli, sjedim, za budućnost našeg sina. Što se tiče njemačkog jezika, njemački jezik je jednostavno jezik koji ćeš godinama učiti. Ja znam tu i rođene njemice koje dosta riječi se zbune i ne znaju, pa ih moraju izgooglati da vide što to znači. Toliko o njemačkom jeziku. Ja sam ovdje išla slobodno pogledajte u Sprach Cafe školu. Smatram da to je jedna od najboljih akademijskih škola. Išla sam 2 puta tjedno po sat i po vremena gdje bi nas u razredu bilo 5 do 10 i smatram da se tu jako dobro može naučiti prije nego u državnoj, jeli, školi gdje nas je bilo skoro 30, to je stvarno bilo teško i stali smo po 5 sati. Da li danas pričam perfektno jezik? Nein, ali da li razumijem? Razumijem skoro sve, apsolutno pričam onoliko koliko je dovoljno. Ja se pretežno družim ovdje sa ljudima koji pričaju engleski jezik. U ovom mjestu u kojem sam ja, u ovom gradu, dosta ljudi s kojima se družim, jel, pričaju engleski jezik. Naravno, ljudi koji ne žele raditi na sebi i koji su veliki primitivci i misle da su ne znam šta uhvatili za muda, ti ljudi nikad neće znati progovoriti hi na engleski. S takvim ljudima se naravno ne družim. Svi mi biramo s kim ćemo provoditi vrijeme i s kim ćemo se družiti u našim životima, jeli? Što se tiče za djece za vrtić, trebam vam reći da je moj sin s nepune 3 godine krenuo. 2 mjeseca prije nego što napuni 3 godine. Malo je bilo teže naći ovdje vrtić. Mi smo gledali katolički vrtić, ali tako da malo je bilo teže to naći i Bogu hvala uspjeli smo naći i taj vrtić. Ovo što se događa u vrtiću od mog sina, mislim, ne znam je li to svugdje tako, ti imaš taj sat gdje treba biti tišina, on je već sa odrastao, predškolac je. Plače mi se, do godine kreće u školu, ne mogu vjerovati. Normalno da njemu svako jednom starijem dječačiću tamo dosadno tih sat vremena, zato što te tete u vrtiću vam ne daju ni slikovnicu ni ništa da starija ta djeca listaju dok druge te bebice spavaju. To je jedini minus što se mene tiče. Ali da vam treba duže vrijeme za dobit vrtić, meni je bar trebalo i znam iskustva drugih žena. Ali pošto me dosta vas pita kako da se dijete prilagodi Njemačkoj, pa svako dijete, gledajte, ako ćete vi dovesti dijete ovdje koje ima 10 godina, bit ćemo malo teže normalno jer je stariji. Ako već dovedete dijete kao bebu i krene u vrtić, jako brzo uče njemački jezik. Doslovno moj sin progovorio u nepunih pola godine savršen njemački jezik, ali znam iz iskustva što vidim djeca koja dođu, koji će krenuti ovdje tek, znači išla su u Hrvatskoj ili bilo gdje prvi razred, sad će ovdje krenuti drugi razred, naravno da im je teže za prilagoditi se, ipak je tu jezik ispred njih, tu su novi učenici, tu totalno nova promjena, nova sredina. A da li će se s vremenom prilagoditi? Definitivno hoće, a to djeci puno lakše pada nego nama, jeli, starijim ljudima. Tako da djeca se apsolutno prilagode. Moj Mauro strašno voli ovdje gdje živi jer naravno on je
dečko koji je došao ovdje sa 3 mjeseca, moj dečko, moj dječak, s 3 mjeseca i naravno da ovo voli, a svake godine idemo od tamo odakle sam ja i moj muž u Dubrovnik, tako da moj sin jako voli Hrvatsku, voli Dubrovnik, voli Njemačku, tako da ja sam onaj tip mama kojoj je najvažnije da dijete priča prvenstveno majčin jezik, to je hrvatski, a tek onda njemački i engleski koji uči u njemačkom jeli vrtiću. Smatram, definitivno će biti ljudi koji će se ovdje osjećati kao stranci. Ja bi lagala kad bi rekla da dan danas se nekad osjećam kao stranac, ali mene vam boli stvarno patka, jer ja sam tu ti ponovno, boli me uho za sve, ja imam svoje sne. Takav sam vam tip, jednostavno sam hiperaktivna, temperamentna sam, vidim da se to sviđa ljudima, ne mora im se svidjeti, ali njima je to simpatično, jednostavno sam to što jesam. I ja vam kroz Njemačku hodam i govorim, Ich bin sehr stolz Ausländer, ja sam jako ponosan stranac, onda oni meni svi se smiju i tako dalje. Normalno da ćete imati poglede od nekih Njemaca, primitivnih, ima Njemaca koji su super, apsolutno je da većina ovdje Njemaca gdje sam ja u centru grada, nije vam ovo Balkan, neće vas zvat na kavu, nećete se družiti s njima, susjedi su vam, a vidite ih samo možda jednom godišnje. To što se tiče Njemaca i ono što je meni ovdje zanimljivo, jedino što nikad neću prihvatiti je to ta njihova neka netradicija. Mi u Dubrovniku, mi Dubrovčani imamo tu tradiciju za Božić i za Novu godinu. To su za nas blagdani, za Njemce su praznici jer većinu Njemaca, bar u ovom dijelu, su malovjernici. Mi u Dubrovniku imamo tradiciju za Badnji dan da pjevamo kolendu, to je samo poznato u Dubrovniku i pjevaš Dobra večer, mi kucamo, badnje večer, čestitamo, mi smo došli kolendati, našem dvoru hvaljendati. Ta tradicija naravno ima samo u Dubrovniku, meni strašno u sred Božića fali te tradicije, od sad svake godine idemo za Božić u Dubrovnik, nismo tu u Njemačkoj. Ovdje vam na Badnji dan čestitaju Božić i oni ovdje na Badnji dan otvaraju poklone jer oni ne znaju šta je svrha Božića. Meni to ko vjernici, smatram da sam koliki toliki vjernik, stvarno smeta i to je nešto što nikad ovdje neću podržati. Isto tako kad je Uskrs, oni dan prije čestitaju Uskrs, se traže neka jaja, davaju poklone, meni je to sve stravično. Ali to su vam jednostavno većina tih Njemaca, kažem čast iznimkama, ali što prije prihvatite da živite svoj život, a ne tuđi, bit će vam apsolutno lakše. Ja živim definitivno svoj život, kažem vam, ja ovdje nikog u Njemačkoj ne smatram svojim prijateljom, niti jednog Njemca, nego dobrim poznanicima, jer za mene se prijateljstvo stječe godinama. Presretna sam da u životu imam 3 najbolja prijatelja, za mene sasvim dovoljno, jer nisam osoba koja traži da ima prijatelje, jer smatram da prvenstveno trebaš ti sam sa sobom raščistiti i zavoliti sebe i svoje vrijednosti u životu da bi zavolio i vrijednosti drugog čovjeka. Tako da imam drage ovdje poznanike, s nikim previše, sa svima na lijepo, čao, doviđenja, ko meni ružno, ja njemu ružno i tako vam je tu, welcome to the Germany. Isto tako, samo što ću reći za Balkance, čast iznimkama, ali ima ih većina koja se žele na život u Njemačkoj, a doma na Balkanu prave kuće, trokratnice, nove ograde, prave se liftovi po kućama, ali oni dalje govore Njemačka im ne valja. Pa, oprostite, dragi moji, da vam nije bilo Njemačke, ne biste to sve dole napravili i omogućili. Da. I kao što i uvijek govorim ovdje, apsolutno trebam reći da nije pristojno pričati hrvatski jezik u krugu Njemaca, slažem se s time, ali kad ste vi u krugu Balkanki i onda vidite dvije da pričaju njemački, ti ideš nešto piše, ona, pitate ona, ja bite? Ma šta ja bite? Jo! Neću o tom pričati, odmah se nakostriješim se. Kao što ste vidjeli, moj Instagram profil je uvijek dole u opisu videa, Tanja Belijev sa malim spojenim slovima, za sad ništa ne objavljujem, to sam objasnila 3 prethodna videa ispred ovoga. Tako da evo, ovo kratko bio neki video o Njemačkoj, ja ću se sigurno sjetiti još nečeg kad prestanem s ovim snimat, ali jednostavno ovo je za sad što sam ja htjela reći. I da, molim vas, pogledajte Sprach kafe za taj kurs. I ono što ja radim na YouTube-u isto imate opciju,
opciju da učite njemački jezik, posebno ako imate slušalice, to vam preporučujem. Ima jedan YouTube kanal, kaže učiti njemački dok spavate i stvarno je top, stvarno možete naučiti dosta o tome. I ono što mogu reći, ja dosta čitam slikovnice i knjigice za mog sina na njemački jezik, tako da ga bolje učim i bolje usavršavam i bolje, jeli, naravno čitam. I emisije uglavnom na televiziji gledam na njemački jezik, nikako naše programe. I šta vam je tako, vam je dok to ne akceptirate, neće vam biti lako naučiti njemački jezik, a kad ga prihvatite, itekako ćete brzo učiti. Evo, ljubim vas, Tanja, uistinu se nadam da ste uživali u ovom videu, ostavit ću otključane komentare, čisto me zanimaju pozitivni komentari, hejterski komentari. Živjela ja i živjeli vi meni sa mnom. Ajme ove ekstenzije, krasne su. Pozdrav iz Düsseldorf'a.